Pripadnici armije Republike Bosne i Hercegovine prije 29 godina na ovom mjestu na Stipića livadi u šumi iznad mjesta Doljana ubili su 39 hrvatskih vojnika i civila. Za ovaj zločin do danas nitko nije procesuiran. Raseljeni žitelji Doljana i obitelji ubijenih Hrvata na Stipića livadi svake godine se okupljaju kako bi odali počast i pomolili se za svoje najmilije. Tada je stradalo 39 ljudi. Od toga 6 civila i 33 vojnika. Ono što nije nastradalo, pokupljeno se autobusima i odvedeno u grad Jablanca, odnosno muzej bitka na Neretvi Jablanca, bez ikakve potrebe i razloga. Preživjeli stanovnici sela, njih oko 200, uglavnom žena i djece, uhićeni su i odvedeni u Jablanicu, gdje su bili zatočeni do 1. ožujka 1994. godine, kada su razmijenjeni. Marinko Ljoljo jedan je od njih. U logoru muzeja za ranjenike u Jablanici proveo je 321 dan. Svjedočio je i dovođenju hrvatskih zarobljenika sa Stipića livade. Kaže kako svaki dan razmišlja o tome hoće li krivci za ovaj zločin i kada biti dovedeni pred lice pravde. To je ogromno vrijeme. Nestali su svjedoci, izlapila se sjećanja. Sve je podređeno nekim drugim kretanjima. Ja ne kažem da se svi trebamo baviti ratnim zločinima i procesuiranjem, ali oni koji su profesionalno za to zaduženi, dužni su i obavezni. A mi svjedoci smo se umorili, razočarali, razlijenili, izvrijeđani smo. Imamo problema raznoraznih, čak do sigurnosnih i tako dalje i tako dalje. Kroz logor muzeja za ranjenike u Jablanici prošlo je 623 hrvatskih civila i 68 pripadnika HVO-a. U Doljanima je prije rata živjelo više od 1000 Hrvata, danas ih je tek oko 200.